ste malo samo. E, hvala, hvala, dobro, super. Znači, mogu početi sam. Izvolite, evo ga. Evo. Pa, kao što je gospodin Zima rekao, film je student prije nekog vremena, a ja sam ovdje zapravo da probamo nekako u kontinuitetu obilježavati nizom događanja ove dane Ede Murtića. Akademija likovnih umjetnosti je vezana uz te dane kako ovih 10 zadnjih godina, a u sam Bjelovar, u samu županiju i sa našom likovnom kolonijom koja se događa u Trojstvu kroz zadnjih 20 godina. Edo Murtić za naše studente je izrazito bitna osoba. Neću ponavljati ono što su kolege rekle o njegovom značenju. Ono što je za studente najvažnije da je on predstavnik jedne novosti koja se dogodila prije 60 godina u doba jednog socijalističkog realizma. Pokazao je studentima kako se može biti hrabar, kako se može biti odvažan, te je u onoj tadašnjoj sredini pokazao da likovni umjetnik može mijenjati društvo i može hrabro otvoriti nove svjetove. Vjerojatno i njegovo djelo koje je bilo jako vezano na, možemo tako reći, zapadne uzore u slikarstvu, u slobodi, u demokratičnom i pluralističkom pogledu prema umjetnosti je sigurno doprinijelo da se ideja o demokraciji, o novoj državi koja je ostvarena 90-ih na poseban način ostvari, da se vidi, a danas smo sretni ovdje da u županiji i u gradu možemo poslaviti nekako mjesto iz kojih potiče korijen Ede Murtića. Bio je važan za studente, koliko je ovaj film važan za studente, općenito ljude koji se bave i umjetnošću i interesom? Kad govorimo o filmovima, moramo se sjetiti da su današnje društvene mreže tako, ja bih rekao, zaposjele prostor, da studenti zapravo i mladi ljudi zbog bogate ponude ponekad ne mogu ni prepoznati. Zato ovako osmišljen film, proveden film koji zapravo prikazuje i upoznaje ih sa posebnostima i kontinuitetom stvaranja umjetnosti umjetničkih djela na prostoru otkud oni potiču je izrazito važan. I zapravo, znate i sami, ako govorimo o suvremenoj umjetnosti, suvremena umjetnost puno govori o arhiviranju iskustava. Ako se arhivira, ako se iskustvo ne arhivira, ako se ne zabilježe oni koji su prethodili svim ovim današnjim trenucima umjetnosti, a Edo Murtić je sigurno osoba koja je izrazito zaslužna, ja bih rekao, uz Meštrovića, uz Isu Kršnjaviju, Edo Murtić, imamo malo osoba koji su na takav način obilježile epohu i na takav način ohrabrile mlade ljude, a posebno danas i mlade umjetnice, da se upuštaju u tu avanturu umjetnosti. Hvala. Evo, još je gospodin Slovo